U crkvi Svetog Đorđa u mjestu Gavrilovac na Skadarskom jezeru mitropolit Crnogorski Mihajlo sa svještenstvom služio je povodom Đurđevdana svetu arhijerejsku liturgiju. Crkvu je prije godinu podigla porodica Lopičić. Julka Pejović. U slavu i čast velikog mučenika Svetog Đorđe podigao je Budimir Lopičić na Gavrilovcu na Skadarskom jezeru hram posvećen ovom svecu koji je krsna slava Lopičića. Crkva je osveštena prije godinu dana, a u njoj je danas mitropolit Crnogorski Mihajlo sa svještenstvom služio svetu arhijerejsku liturgiju. Na prošli Đurđevdan osvještili smo sveto zdanje izgrađeno i obnovljeno Crnoj Gori u slavu Crnogorske pravoslavne crkve. Od tada se u ovom Božjem hramu širi božanska ljubav i milost, jer je ovo bogougodno djelo potvrdilo rađanje čovjeka u Bogu. Značajan dio Crne Gore danas slavi ovu veliku slavu. Slavi je veliki dio Riječke nahije i cjelokupnog plemena, koji su svoju slavsku radost dijelili sa samim crnogorskim dvorom, pošto je Đurđevdan slava potonje crnogorske dinastije Petrović-Njegoš. Pod njenim vodstvom crnogorski heroji vjekovima čuvaše sveta imena Crne Gore i Crnogorske pravoslavne crkve, vodeći Božu za krst časni i slobodu zlatnu. Tokom protekle godine u crkvi na Gavrilovcu bilo je krštenja i vjenčanja, kao i danas na Đurđevdan. Ovaj hram mladi Mio Pavličević sa Cetinja i Dijana Kusudić iz Lovćenca izabrali su za svoje vjenčanje, a Zoran Petričević i Vasko Popović za krštenje.